Dobar vam dan u vijestima Osječke televizije. Građevinski radovi na 5 kapitalnih infrastrukturnih projekata aktualne osječke gradske vlasti u punom su jeku, što više u završnoj su izvedbenoj fazi. Pri samom su kraju radovi na prvoj fazi novog autobusnog kolodvora, odnosno njegov podzemno garažni dio od 5000 četvornih metara površine. Tramvajska pruga do Bikare, željeznički nadhodnici za pješake u donjem i gornjem gradu, te uređenje trga Bana Jelačića i zaokruživanje mreže biciklističkih staza bit će, kako je i najavljeno, gotovi do polovine svibnja. Od navedenih projekata samo se novi kolodvor gradi po ugovoru o javno-privatnom partnerstvu između grada i tvrtke Osijek Koteks, koja je investitor i izvođač radova, uz dobivanje objekta u zakup na 25 godina. Sezona alergija u punom je jeku. Cvatnju drveća polako smjenjuje cvatnja trava. Polinacija trava najnaglašenija je kroz 5. i 6. mjesec, pa je sada krajnje vrijeme za osobe koje znaju da su preosjetljive da počnu uvoditi terapiju. Osnovna podrazumijeva antihistaminike, a mogu se kombinirati s lokalnim inhalatorima. Ovih dana počinje i sezona uboda insekata, podcijenjene ali vrlo realne opasnosti, od koje u SAD-u godišnje umire 150 osoba. Za ovu vrstu alergije najpoželjnije je uvijek sa sobom imati antišok komplet te eventualno autoinjektor za najozbiljnija stanja. Upozorava u jeku proljeća pročelnica Osječko-kliničkog odjela za kliničku imunologiju i alergologiju doktorica Višnja Prus. U sklopu aktivnosti projekta Tempus, rektorat sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera otvara službu za profesionalno savjetovanje studenata. Ovakva služba u razvijenim zemljama Europe nije novost, a konačno se uvodi i kod nas kako bi se stručnim savjetima pomoglo studentima završnih godina da se na vrijeme pripreme za konkurentan nastup na tržištu rada nakon studiranja. Također, kada govorimo o visokom obrazovanju, bitno je spomenuti kako je od subote na snazi i novi zakon o osiguranju kvaliteta znanosti i visokog obrazovanja. Zakon se najviše dotiče odredbi koje će utjecati na visinu, obim i kvalitetu materije, ali i ustrojstva zaposlenika na fakultetima. Što se događa s gradskim poduzećima, zapitao se danas u ime koalicije HSLS-HSS-SDP njihov kandidat za gradonačelnika Josip Vrbošić. Pojasnio je kako imamo privid da se nešto gradi, a što će sutra biti s izgrađenim, nije nas briga. Kao primjer je izdvojio Zoo hotel pred kojim je održana konferencija za novinare. Iako se priča, kaže Vrbošić, da je problem lošeg poslovanja u nedostatnom broju soba, njegovo je mišljenje da je problem u lošem upravljanju, te činjenice da hotel nije građen na osnovama struke. Na novinarski upit o tome da je u vrijeme donošenja planova za gradnju nikomu sjedio i sadašnji predsjednik županijskog odbora HSLS-a Darko Bajto, Vrbošić rekao kako to ne poriče, ali da isto tako nema namjeru nikoga štititi. Hrvatska praizvedba oratorija Izaija skladatelja Davora Bobića sinoć je izvedena u Konkatedrali Svetih Petra i Pavla. Oratorija je rezultat dvogodišnjeg projekta Kulturnog centra Osijeka, sastoji se od tri dijela za simfonijski orkestar, mišoviti djevojački dječji zbor, soliste i naratore. Oratori su izveli umjetnici iz Osijeka i Pečuha, Panonska filharmonija iz Pečuha, Akademski pjevački zbor Josip Juraj Strossmayera Umjetničke akademije u Osijeku, vokalni ansambli i dječji zbor Brevisi, te solisti Andreja Melat i Berislav Jerković, te naratori Darko Milas i Hrvoje Seršić. Tijekom noći i sutrašnjeg jutra prevladavat će oblačno vrijeme povremeno s kišom, kažu meteorolozi. Zatim se očekuje postupno poboljšanje vremena, prestanak kiše i djelomično razvedravanje. Puhat će slab do umjeren vjetar, sredinom dana mjestimice i jak sjeveroistočni. Jutarnja temperatura kretat će se oko 13, a najviša dnevna uglavnom između 17 i 22 Celzijeva stupnja.